Godine 1597. Dubrovački renesansni pjesnik i prevojitelj Dinko Zlatarić objavljuje zbirku prijevoda grčkih tragedija na hrvatski jezik. Na naslovnici ove zbirke jezik izričito naziva hrvatskim imenom. Citiram: Elektra, tragedija, Ljubomir, pripovijest pastjerska, te ljubav i smrt Pirama i Tizbe, iz veće tuđih jezika u hrvatski složene. Kraj citata. Djelo čiju originalnu naslovnicu vidite na zaslonu jedno je od nekoliko do danas sačuvanih dubrovačkih dijela, koja nam svjedoči o tome da starim Dubrovčanima hrvatsko ime ne samo da nije bilo strano, već su ga upotrebljavali kao svoje vlastito. S obzirom da su se ta dijela čitala i u samom Dubrovniku, jasan su pokazatelj da je hrvatsko ime u južnoj Dalmaciji itekako bilo prihvaćeno od strane obrazovanog pučanstva, kako u Dubrovniku nije manjkalo. Velikosrpski intelektualci potpomognuti stavovima čak i nekih stranih slavista uporno su pokušavali i dan danas pokušavaju relativizirati pojam hrvatskog jezika na naslovnici Zlatarićeve zbirke, tvrdeći kako se hrvatsko ime na istoj pojavljuje isključivo iz pjesnikove kurtoazije prema Zrinskom. Primjerice, poznati češki slavist Jozef Dobrovski otišao je čak toliko daleko da u svom dijelu Slavin iz 1834. na neizravan način kori Dinka Zlatarića što svoj jezik naziva hrvatskim, tvrdeći kako se ne radi o ispravnom nazivlju, jer je, kako on misli, taj izraz upotrebljen isključivo zbog političkih veza Dubrovnika s Hrvatskom. Dobrovski u nastavku naglašava da su jezici dalmatinsko-ilirski i srpski za njega jedan te isti jezik, iako odmah potom i sam priznaje da među njima postoje određene razlike. Naravno, ovakvi stavovi proizlazili su iz zabluda rane slavistike, koja je cjelokupno štokavsko narječje pripisivala isključivo srpskom narodu, bez obzira na naglašene međusobne razlike koje postoje između pojedinih štokavskih narječja. Ovih zabluda se velikosrpski ideolozi i dan danas pridržavaju kao svetog pisma, iako je tako tumačenje već odavno zastarjelo. Još jedan strani autor koji je pokušao relativizirati hrvatski lingvonim na naslovnici Zlatarićevog djela je američki povjesničar John Fine, koji u svojoj knjizi iz 2009. također predlaže objašnjenje prema kojem Zlatarić jezik naziva hrvatskim u nastojanju da se dodvori Juriju Zrinskom, mada u istom paragrafu i sam priznaje da nije siguran u takvo tumačenje. Ne treba posebno isticati da se spomenuti autor vrlo često citira na Wikipediji kao odličan poznatelj srednjovjekovne povijesti južnoslavenskih naroda. Od srpskih autora izdvojimo povjesničara Jeremiju Mitrovića, koji u svojoj knjizi Srpstvo Dubrovnika objavljenoj 1991. u jeku srpske agresije i barbarskog granatiranja Dubrovnika također relativizira hrvatsko ime na naslovnici Zlatarićevog djela, iako čak i on nevoljko priznaje da se iz sadržaja predgovora može zaključiti da su za Zlatarića isti jezik onaj kojim se služi sam autor i onaj kojim se služi Zrinski. Postavlja se pitanje, zašto uopće jedan cijenjeni povjesničar poput Johna Fina sebe dovodi u situaciju da savršeno jasnu problematiku nastoji protumačiti iracionalnim i apsurdnim pojašnjenjima, zbog kojih se i sam mora ograđivati u nastojanju da izbjegne žestoke kritike. Zar je moguće da čak i takvi učenjaci iz razno raznih ideoloških pobuda rade početničke greške, tako što prvo unaprijed osmisle narativ, a zatim tragaju za izvorima koji potkrepljuju taj narativ, pri čemu sve one izvore koji se ne uklapaju u unaprijed osmišljeni narativ iracionalno tumače, ne bi li ih dovoljno iskrivili kako bi se ipak uklopili u istog. No to nije tema ovog videa, već da se pokaže da su njihove teze potpuno krive, što će najbolje pokazati 4 čvrsta protuargumenta koje ću predstaviti u nastavku. Naime, problem kod velikosrpskih ideologa je taj što im primjeri poput ovog predstavljaju nešto mnogo gore od pukog žulja u cipeli. Oni simbolički predstavljaju svojevrsnu strukturalnu pogrešku koja prijeti urušavanjem cijelog sustava. U ovom slučaju neodrživog konstrukta srpskog narodnog osjećanja starih Dubrovčana, te srpskog jezika kao govornog jezika dubrovačkog pučanstva. U video uradcima na ovom kanalu mogli ste se i sami uvjeriti da takvih izvora uistinu ima toliko mnogo da se samo za prostor Dalmacije može snimiti dugometražni dokumentarac u trajanju od preko 10 sati, kada bi se sva relevantna vrela uzela u razmatranje.
Prema mojem viđenju, srpski intelektualci suočavaju se s takvim za njihove idejne konstrukte nepovoljnim dokumentima, strategijom koja podrazumijeva sljedeće metode. Pod broj 1. Ako je izvor sačuvan samo u kasnijem prepisu, tvrditi da je fabriciran, te u potpunosti odbacivati njegovu vjerodostojnost. Ako je ipak sačuvan u izvorniku, primjenjuje se neka od sljedeće 3 metode. Pod broj 2. Nastojati objasniti hrvatsko ime geografskim pojmom uže Hrvatske, gdje god je to moguće. Ako je iz dokumenta ipak jasno da hrvatsko ime u određenom vrelu poprima etničke konotacije unutar teritorija kojeg oni u svojim tlapnjama zamišljaju srpskim etničkim prostorom, prelazi se na metodu 3, odnosno relativizacija pojave hrvatskog etnonima ili lingvonima u određenom izvoru, mijenjanjem konteksta u kojem se javlja taj etnonim ili lingvonim. I pod broj 4, ondje gdje ništa od prethodnog nije moguće primijeniti, tada se pribjegava potpunom ignoriranju postojanja tog vrela, na način da se ono nikad ne citira i ne uzima u razmatranje. Upravo metodom pod rednim brojem 3, velikosrpski ideolozi pokušavaju sporiti dokument koji je tema ovog videa. Naime, oni potkrepljuju svoju tezu prema kojoj Zlatarić jezik na naslovnici zbirke prijevoda naziva hrvatskim isključivo kao izraz poštovanja prema Zrinskom, činjenicom da mu Zlatarić na jednom mjestu predgovora poručuje, citiram, kako nasljeduje u hrabrost od oružja, ter da vam neće biti ugodno prigledat kad god ispjevanja od vrijednih Latina aligarka, koji vam u vaš hrvatski jezik govore. Kraj citata. Dakle, prema njima ovo je dokaz da je Zlatarićev hrvatski s naslovnice zapravo jezik Jurija Zrinskoga, a ne vlastiti jezik kojim se Zlatarić služi kao Dubrovčanin. Na zaslonu se nalazi preslika originalne stranice sa navedenim citatom, kojom se potvrđuje istinitost ovog citata. Dakle, vidimo da Zlatarić zaista poručuje Zrinskom da će sada biti u mogućnosti čitati knjige latinskih i grčkih autora svojim vlastitim jezikom, odnosno jezikom Jura Zrinskoga. Ovo tumačenje na prvi pogled zvuči ispravno, no je li uistinu takvo? Možda, ali samo za onog koji nije pročitao cijeli predgovor Zlatarićeve zbirke. Naime, Zlatarić u istom predgovoru jezik naziva i našim, napominjući da mu je cilj ovih prijevoda bio, citiram, obogatiti također ovi naš jezik. Kraj citata. Dakle, to nije samo jezik Zrinskog, već jezik Zlatarića. Autor ih nigdje pojmovno ne razdvaja, niti se distancira od naziva hrvatski da bi se moglo zaključiti da je mislio na 2 različita jezika. Dapače, kada se sagleda širi kontekst predgovora, postaje jasno da Zlatarić rabi posvojene zamjenice naš i vaš, kako bi ga istakao kao jezik svih nas, uključujući ne samo jezik svojih Dubrovčana, već jezik Jurija Zrinskog. Da je i svoj jezik kao jezik Zrinskog Zlatarić nazivao hrvatskim imenom, potvrđuje se i nekoliko redaka dalje u predgovoru, kada kaže, citiram, stavih se sa tijem s jednakim požudom, učinit hrvatsku garkinju Elektru Sofoklovu, nastojeći da se također u broju od našeg skladanja bude čut što god i davnje što ima u sebi od visoka i od plemenita. Kraj citata. Dakle, prema Zlatariću, Sofoklova Elektra postaje hrvatskom upravo samim činom prevođenja tog djela na njegov vlastiti Zlatarićev jezik. Kao što vidimo, srpsko tumačenje je školski primjer selektivnog citiranja, kojim se određena problematika potpuno izvlači iz konteksta, što za posljedicu ima iskrivljenu nepotpunu istinu, koja se potom nameće čitateljstvu. Ideolozi koji relativiziraju Zlatarićevo djelo nekako uvijek zaborave napomenuti činjenicu da autoristi taj jezik s naslovnice naziva i svojim vlastitim jezikom, što nimalo nije slučajno. Koliko je takav narativ promašen pokazuju i druge činjenice koje se tiču Zlatarićevih prijevoda. Primjerice, narječje kojim je zbirka pisana je dubrovačko, što je jasno uočljivo čak i laiku. Dakle, jezik kojeg Zlatarić naziva hrvatskim se prvenstveno odnosi na dubrovačku štokavicu, a ne na kajkavštinu kojom su govorili Zrinski. Da je kojim slučajem Zlatarić svoje djelo preveo na kajkavski, tada bi možda njihov argument donekle i držao vodu. No to svakako nije bio slučaj, što potvrđuje već i sami površinski uvid u štivo. Treća, također vrlo važna činjenica, je da Zlatarić na hrvatski nije preveo samo Elektru, već i druga 2 grčka djela naslova Ljubmir, te Ljubav i smrt Pirama i Tizbe.
Dakle, Zlatarić na naslovnici zbirke koja se sastoji od 3 prevedenih dijela, jezik naziva hrvatskim, a samo jedno od ta 3 prijevoda Zlatarić posvećuje Juriju Zrinskom, dok ostala 2 posvećuje Dubrovčanima Mihi Matufiću i Cvjeti Zuzorić, što se jasno vidi na priloženim slikama. Da je posveta Zrinskom stvarni razlog što je jezik nazvao hrvatskim, onda ga Zlatarić zasigurno ne bi tako nazvao na naslovnici cijele zbirke, koja uključuje i dijela posvećena svojim sugrađanima Dubrovčanima. Iz ovoga se također nameće jasan zaključak da Dubrovčanima nije smetao hrvatski naziv za jezik kojim oni govore, jer nema govora da bi Zlatarić jezik dijela koje je pisao svojim Dubrovčanima nazvao imenom koje je Dubrovčanima bilo strano i neprihvatljivo. Stvari postaju još jasnije kada se analizira pismo kojim Jurijev sin Nikola Zrinski 19.9.1602. moli svojega gubernatora Julija Čikulina, koji je u Bakru, da mu dobavi knjige Dinka Zlatarića, ali da budu hrvatske, ali dalmatinske, citiram: "Vašoj milosti hote li to pisati, da one knjige ke zapisa da biste mi poslali naj budu hrvatska, ali dalmatinska, ali ne onakve latinski." Kraj citata. Dakle, Nikola Zrinski izričito traži knjige pisane dalmatinskim, odnosno hrvatskim jezikom, jer je savršeno dobro znao da Dalmatinci pišu sva djela i na latinskom i na talijanskom jeziku. Upravo ona dalmatinska djela pisana jezikom slovinskim Nikola Zrinski naziva hrvatskim knjigama, dok ona djela pisana latinskim ili talijanskim naziva latinskim imenom, upravo zato što su mu ti jezici tuđinski, iz čega se vidi da je Zlatarićev jezik ujedno smatrao i svojim jezikom, jednako kao što je i Zlatarić hrvatski jezik kojeg navodi na naslovnici smatrao svojim vlastitim, a ne tuđim. Naravno, sama činjenica da Dubrovčanin Zlatarić krajem 16. stoljeća krasi svoju naslovnicu hrvatskim nazivom za jezik, ne uklapa se u lažni velikosrpski narativ, prema kojem su stari Dubrovčani bili etnički Srbi, koji su govorili i disali srpski. Stoga velikosrpski krugovi pribjegavaju lažima, relativizacijama i manipulacijama, ne bi li odbacili nepodobne historiografske izvore, zbog kojih im se isti taj narativ urušava. Uza sve to također ih boli sama činjenica da ne postoji dubrovački književnik prije 19. stoljeća, koji bi svoj jezik nazivao srpskim imenom ili sebe zvao Srbinom.